dugo nismo bili na moru, pa mi ovdje iz Zagreba čeznemo za malo morskog zraka. Tako je. Sandra? Sandra nas čeka u Zadru, jel? Zadru, Sandra Petričić. Dobro jutro, kako je u Zadru danas? Dobro jutro iz Zadra. Ne vjerujem da kad biste vidjeli vrijeme kako je danas u Zadru, da biste toliko čeznuli da dođete u Zadar, s obzirom da kiša pada od jučer i još su uvijek jake pljuskovi i u Zadru. No, proteklih dana naša ekipa bila je na prvoj liniji fronte i tamo razgovarala sa jednim od hrvatskih vojnika zbog načina na koji on provodi svoje slobodno vrijeme. Moja kutija je super došla. Ja sam Petar Kazija, akademski grafičar koji se bavi kiparstvom. Čime se sad konkretno bavite? Evo, slučajno se bavim kiparstvom, igrom slučaja. Ovdje smo se nalazi na položaju, pa se desilo da sam našao jednu maslinovu granu koja je bila stradala od granate i zatim sam uzeo da napravim, došla mi ideja da napravim raspelo, odnosno krista, i ovo će mi poslužiti da bi, zapravo poslužit će, bit će mi skica da bi napravio nešto originalnije. Sam ovdje već započeo, ali tako, bilo je zgodno. Evo vidite, rezultati su tu. Obično se raspelo radi tako da mu tijelo bude u jednom, a zatim se lijepe ovi dijelovi, vidite. I kasnije se desi da oni napuknu. Međutim, ovo je originalno zato što se to nikad neće desiti. A grana je bila, znate, zelena. Pa je došlo do pucanja. Nije mi bilo, znao sam da će doći do pucanja. I možda je to čak i ona je zgodno, vidite. Ona je izranjena. Ona ima na sebi svoju boju prirodnu koja je, isto tako se vezuju na samo raspelo, na temu koju sam zapravo započeo. Vidite, natrag su velike pukotine koje mene neće ni malo smetati, dapače bit će originalno. Podsjećat će me uvijek na vrijeme kad sam bio na položaju. Nadam se da će ovo djelo malo većeg formata biti uspješno, a namjera mi je zapravo da ovo poklonim, odnosno na aukciji da se proda za pomoć poginulim familijama poginulih gardista. Naš sljedeći prilog govori nesumnjivo o temi koja sada trenutačno interesira ne samo Zadrane, već i sve građane Republike Hrvatske. Radi se o otkupu stanova. Na adresu Zadarskog fonda u stambenom gospodarstvu do sada je stiglo 500 zahtjeva za kupnju stana i zahtjeva za sklapanje kupoprodajnog ugovora. Kako ide prodaja stanova za devize, odnosno da li ima više ljudi koji stanove svoje otkupljuju u devizama ili ima više ovih drugih koji plaćaju u dinarima? Sad uglavnom se stanovi prodaju za devize, 2-3 kupca imali smo samo za dinare. Samo 2-3 kupca. A s obzirom da je bio ekstra, da je bio popust ekstra od 30% za devize, zapravo je bilo rečeno prvo, odnosno donešena odluka do 30. lipnja, sad je najavljeno produženje do kraja godine. Prema tome, ljudi koji imaju devize bili su zainteresirani da kupuju stanove za devizu zbog ekstra popusta 30%. Cijena normalno ovisi i o zoni u kojoj se stan dotični nalazi. Znači, razlika je da li se stan nalazi u centru ili se nalazi recimo u nekim novim dijelovima grada. Kolika je ta razlika? Cijena je se kretala od 80 do 240 maraka po kvadratu, što znači ovisi od svih faktora koji sam naveo. Znači, kad je stan sagrađen, u kojoj se zoni nalazi, koliko građanin koji kupuje stan ima godina radnog staža, da li ima troje maloljetne djece i drugo što utječe na cijenu stana. Na cijenu stana logično utječe niz faktora, no i na otkup stanova također. Samo otkup stanova u Zadru vjerojatno bi bio puno veći da ovaj grad nije toliko ugrožen ratom. Mnogo ljudi jednostavno je za sada odustalo od otkupa ne znajući da li će i kad će im granata pogoditi stan. A i zaposleni u Zadarskom fondu u stambenom gospodarstvu imaju niz problema. Zaključivanje kupoprodajnih ugovora ne ovisi samo o njima, već i o Zavodu za katastar i o imovinsko-pravnoj službi općine. Zakonom o denacionalizaciji, odnosno pojavom vlasnika nacionaliziranih zgrada, također će
se zakomplicirati ovaj proces. No kako saznajemo, i jedna optimističnija vijest. Od 1. srpnja očekuje se i veći broj zahtjeva zbog stare devizne štednje koja će se moći upotrijebiti za kupnju stanova. Eto za danas toliko iz Zadra. Lijep pozdrav i doviđenja. Doviđenja. Lijepi pozdrav Zadru. A mi ćemo sada pogledati završne radove studenata Likovne akademije u Zagrebu. I koliko god se oni mali prvačići u osnovnoj školi vesele završetku školske godine i oni malo stariji poput tvojih, toliko i ovi studenti koji su pravi zaljubljenici u svoj poziv. Dobro jutro. Dobro jutro. I svojim radom. Centar u Zadru i kolegicu Nadu Kolegu. Dobro jutro kolegama u studiju, dobro jutro i svim gledateljima i ranoraniocima Hrvatske televizije. Što se tiče Zadra, eto, danas je i 17. dan, da imamo mir, nadamo se da će tako i potrajati u toku današnjeg dana. Naime, je čudno, ali srpsko-četnička vojska posljednjih dana čak i ne provocira, pa nema ni pucnjeva iz lakšeg naoružanja. Zato smatramo da je zaslužan UNPROFOR koji se je već rasporedio na području Obrovačke i Benkovačke općine, a gdje i do kraja ovog mjeseca, negdje 25. treba preuzeti odgovornost. Međutim, problem je upravo Zadarsko zaleđe, takozvana ružičasta zona, kako je UNPROFOR naziva, jer se do tada četnici trebaju povući iz tog područja, što za sada nema naznaka, pa se bojimo da ne bi moglo doći do nekih novih oružanih sukoba. Što se tiče Zadra samog grada, pučanstvo se i koliko god je to bilo moguće vratilo normalnom životu, dakle poslu i školi, saniranju šteta od posljednjih napada srpsko-četničke vojske, međutim imamo i noviteta, to je gradnja novih objekata. O tome upravo nešto više govori naš prilog. Usprkos ratu, svako neprijateljsko zatišje koristi se za obnovu srušenog, ali i izgradnju novih objekata. Na građevinskoj lokaciji bili brik, prodaja stanova i poslovnih prostora. Zbog ratnih uvjeta odobreno je plaćanje uz popust na rate i kreditiranje. Planirana je struktura objekata malog mjerila i male gustoće naseljenosti. Međutim, radovi su se produžili, te je nestalo prvotne ideje o stambenim dvorištima i velikim zelenim površinama. Morali su se nadograđivati novi stanovi da bi cijeli projekt bio isplativ. Tako sada četvorni metar stana stoji 1100 njemačkih maraka, naravno preračunato u hrvatski dinar na dan plaćanja po tečaju Zagrebačke banke. Kupci su za sada poduzeća, ali i naši radnici na privremenom radu u inozemstvu. Eto to malo, to je bilo sve što smo vam pripremili za ovo jutarnje javljanje, uz jednu napomenu u pučanstvu Zadra da će se danas u 19 sati na trgu Petra Zoranića 1 na drugom katu održati tribina Hrvatsko socijalno-liberalne stranke. Hvala lijepa i do sljedećeg javljanja. Evo u Zadru započinje još jedan miran dan, naime proteklo je već 20 dana u znaku mira, pa su se građani, koliko god je to bilo moguće, vratili mirnodopskim uvjetima života. A mi smo vam tom zgodom pripremili i dvije malo vedrije teme za razliku od ratnih tema koje smo vam dosad slali. Jedna tema govori o položaju Hrvata u Slovačkoj, a druga o radu omladinskog lokalnog zadarskog radija Gaga. Na tribini HSLS-a gostovao je profesor Ivica Sumić, inače publicista i novinar, koji je iznio svoje viđanje nedavnog boravka među Hrvatima u Slovačkoj. Hrvati tamo žive već pola milenija i govore arhaičnim hrvatskim jezikom 16. stoljeća. U velikim kompaktnim skupinama, bježeći pred Vlasima i Turcima, nastanili su se u 70-ak sela u okolici Bratislave, aklimatizirajući se na prostore slično onima koje su i napustili. Danas svega 500 ljudi govori hrvatskim jezikom, jer nemaju nikakvih institucija, škola, u posljednje vrijeme ni svećenika koji bi pomogli u održavanju jezika, točnije pučke čakavice. Sada više kao etnička skupina, nego narod, čuvaju zadnji udžbenik hrvatskog jezika tiskan 1919. godine. Poručuju, ne treba im materijalna pomoć, već kulturna i prosvjetna potpora iz domovine. Program Radija Gaga. Dežurna ekipa Radija Gaga želi vam sve najbolje sa nadom da ćete ostati sa nama na 100.2. Radio Gaga je radio, pa nije radio i sad opet radi. Ishodivši dozvolu Ministarstva za informiranje od 9. svibnja, kad je opremi prestao važiti ratni raspored, Gage su ponovo u eteru Zadra, a i šire. Jednostavno rečeno, mi smo i zabavni, i glazbeni, i angažirani radio. Jelovnik radija je otprilike ovakav. Red glazbe, red EPP poruka, red nagradnih igara, vijesti i tako redom.
Cjelodnevni program emitira se s rezervnog položaja pod zemljom. Prostor baš i nije prikladan, no to ekipica sad ne smeta. Ne smeta im ni konkurencija starijeg brata HRV radija Studija Zadar. Oni su drugčiji jer ozbiljnim stvarima pristupaju malo ležernije, što ne znači da su neozbiljni. U početku priloga viđeni producent za ekipu kaže da je, citiram, poluprofesionalna. Što će reći da za skromne honorare proizvode ozbiljnu zafrkanciju. Nazovite 430588 i igrajte se zajedno sa nama. Nagradna igra, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pitanje broj 5. Broj 5. Koji se hrvatski vladar prvi okrunio za kralja Hrvatske i Dalmacije? Kralj Tomislav. Ne, Tomislav nije žao. A Gaga plesačice bile su gošće i sedmog Grge. Pozdravimo plesnu grupu Gaga! Nedostaje mi jedino glavni sponzor. Pozivam Zadarsku privredu da nam pomogne, jer mi zaista sve što želimo biti, to je Zadarski hrvatski radio i to ćemo i biti. Jutarnji program Radija Gaga. Dežurna ekipa Radija Gaga želi vam sve najbolje sa nadom da ćete ostati sa nama na 100.2. Toliko za ovo naše jutarnje javljanje, no moramo vam napomenuti još jednu stvar. Da bez obzira na ove mirne dane, da su skloništa još uvijek dio svakodnevnice u Zadru. Stoga smo lutajući gradom naišli na jedno zgodno sklonište u kojem su djeca pružila otpor svim dosadašnjim napadima srpsko-četničke vojske. Pa pogledajte, a mi se ujedno i time opraštamo od vas. Hvala na pozornosti.